Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate Vijesti televizije Jadran. Evo što izdajemo iz današnje emisije. Održana maratonska sjednica Hrvatskog sabora. Velika Britanija još jednom odgodila Brexit. Održana sjednica Omiškog gradskog vijeća. Duga mračna noć. Dok se nad gornjim zagrebačkim gradom nadvila mjesečina, katedralno zvono označavalo gluho doba noći, plamteće svjetlo koje je dolazilo s Markovoga trga činilo se putniku namjerniku kao lanterna u pustoj noći. Da, čudesno svjetlo dolazilo je iz sabornice, gdje su najmudriji sinovi kćeri našega naroda raspravljali o možda najvažnije stvari od kad je parlamentarizma u Hrvata. Ne, nije bilo riječi o brodogradilištima, ni o propalim tvornicama, petrokemijama, brexitima, padu broja stanovnika ispod 4 milijuna, ni o gužvama na Sirobuji koji su neizdržljive već sada i o trajektima koji voze na otoke satima uz basnoslovne cijene. Ne, oni su raspravljali o financiranju političkih aktivnosti, izbornih promidžba i referenduma. I to satima, čak punih 27 sati. Bizarnosti samog događaja prethodili su rep izvedba predsjednika sabora, kao i izazivanje glumice Elene Veljače iz saborskih klupa kao razlog za konzultativnu stanku u kasni noćni čas. Možda netko je sabotira i protiv nje lobira, možda je vlada, možda su Srbi, možda masoni. Nikad više kalamara u saboru nego jutros. Slijedi izvještaj o neprospavanoj noći, 900 amandmana kako podijeliti novce iz proračuna po politikama i strankama, doskočicama i narodu kojeg se i dalje ništa ne pita, iako to sve plaća. Hrvatski sabor zasjedao je cijelu noć, s četvrtka na petak. Zastupnici Mosta većinu vremena raspravljali su sami sa sobom, a sve kako bi pokušali spriječiti donošenje zakona o financiranju političkih aktivnosti, izborne promidžbe i referenduma. Zbog kojeg opravdanog razloga? Nema ga, osim da će trošiti više financijskih sredstava u izbornoj promidžbi. Pa zar im je toliko važno tih 2,5 milijuna kuna više? Nama je to apsolutno nepojmljivo. Ovo čak nije cirkus više, ovo je jedna tragična farsa koja zapravo se nije smjela nikada dogoditi. Na jednoj od stanki izjavu nam je dao i zastupnik Miro Bulj. Pa evo vidite, već 20 sati raspravljamo o zakonu koji je samo bitan HDZ-u, gdje će on dignuti iznos da bi mogli trošiti novac u kampanji, a nije im bitan, znači, narod, nije im bitni problemi radnika, referendumi koji su provedeni. I drugi problem je, znači, što želi ukinuti referendum, s tim da su već Lovro Kuščević je zadao smrtni udarac referendumskim inicijativama, gdje je pljunio u lice 400 tisuća ljudi koji su tražili da se raspiše izborni zakon i da imamo ovdje predstavnike naroda, a ne poslušnike Andreja Plenkovića, a ne poslušnike Tajanija, fašista talijanskog, koji Dalmaciju našu kaže da je talijanska, nije, Junkera koji ga štipka, Tuska i ostalo. Ovdje treba biti narodni zastupnici koji će govoriti o problemima moje Dalmatinske zagore, naše Dalmacije. Međutim, 20 sati samo da se rasprava svodi, samo da se poveća HDZ-u iznos sredstava koji može potrošiti na janjce i tako kupujući birače. Narode, nemojte se dati više varati. Cijeli slučaj komentirao je i predsjednik kluba zastupnika HDZ-a Branko Bačić. Pa taj zakon donosi, propisuje iznose za sve, za financiranje kampanja svih vrsta izbora u Hrvatskoj. S obzirom na želju da se hrvatskim građanima približi uloga Europskog parlamenta, naša želja da na tim izborima bude što je moguće veća izlaznost, htjeli smo omogućiti svim političkim strankama, ne samo HDZ-u. Ne znam odakle to uopće nekome palo na pamet da se to odnosi samo na HDZ. Sada je meni uopće nerazumljivo da ja tu poziciju trebam braniti, jer je kao to interes u samo Hrvatske demokratske zajednice, a ja ne vidim koji je tu poseban interes Hrvatske demokratske zajednice. Ja sam siguran da ćemo večeras ovaj zakon, ne samo ovaj zakon, nego i brojne druge zakone koje se nose na državni inspektorat i brojne druge zakone večeras po završetku rasprave donijeti.
Mostovi zastupnici izračunali su da bi rasprava o ovim tempom trebala trajati do najmanje 19.30, pa je pitanje hoće li se uopće glasati o spornom zakonu. Glasanje je bilo najavljeno za 12 sati, ali nije održano. Ne uspije li se zakon izglasati danas, glasanje će se sazvati za sutra kako bi zakon bio donesen prije isteka roka. Britanska premijerka ima razloga za suzdržano zadovoljstvo. Došla je u Bruxelles kako bi dobila odgodu za aktivaciju Brexita do 30. lipnja, no dobila je termin 22. svibnja. U prijevodu dan prije početka izbora za novi saziv Europskog parlamenta koji se održavaju 23. do 26. svibnja u ovisnosti od zemlje do zemlje. U Hrvatskoj će biti konkretno 26. svibnja u nedjelju. Ova značajno kraća odgoda od tražene ima i jedan ugrađeni uvjet, a taj je da britanski parlament u narednih tjedan dana po treći put glasuje i konačno prihvati sporazum o Brexitu s Europskom unijom, kojeg je već dva puta odbio. Ako se to ne dogodi, Britanija izlazi iz Europske unije po ranije utvrđenom datumu 28. ožujka bez sporazuma, što su neki okarakterizirali kao mogući sunovrat u provaliju te zemlje, ali i Europske unije s posljedicama koje nikome nisu jasne. Što Theresa May može napraviti za treće glasovanje, a što već nije napravila u prethodna dva pokušaja? Može izvršiti dodatni pritisak na tvrđi dio svoje konzervativne partije? Može jednostavno dati ostavku ako sporazum ne prođe, što bi značio kolaps privrede i prije svega londonske burze, koja je najvažnija financijska institucija europske ekonomije i jedna od tri najvažnije svjetske, a taj luksus sebi teško itko može priuštiti. Britanija jednostavno treba donijeti odluku i treba je donijeti sad. Izlazak iz Europske unije nije dvosmjerna ulica i kad jednom aktiviraš članak 50, on se više ne da deaktivirati. Čak niti uz pomoć čarolija Harrya Pottera i Gordog Albiona, jer ipak preko puta Londona nije imaginarni Oz, već surovo pragmatična Angela Merkel i Emmanuel Macron. Iz vanjske politike još samo to da je njemački predsjednik Frank-Walter Steinmeier u privatnom posjetu gradu Splitu. Oko naše kamere zamijetilo ga je dok je obilazio grad u šetnji rivom. Povodom Svjetskog dana voda, udruga Sunce organizirala je zabavnu, ali i ekološku akciju humanitarnog karaktera pod nazivom Čepozaik. Čepozaik naziv je humanitarne akcije gdje su djeca iz splitskih škola i vrtića sudjelovala u slaganju mozaika prigodne tematike od plastičnih čepova, kako bi ukazala na važnost pravilnog zbrinjavanja i recikliranja otpada. Ovo je akcija slaganja plastičnih čepova. Vizual mozaika je podmorje rijeke, onako prigodno za Svjetski dan voda. Ciljna skupina su nam bila djeca, kako bi što više osvijestili njih preko odraslih, preko građana grada Splita, o važnosti odvojenog prikupljanja otpada, zbrinjavanja otpada i uopće očuvanja vodnih resursa, pošto je ipak Svjetski dan voda. Prikupljeni plastični čepovi bit će donirani za potrebe projekta Čep za osobe s invaliditetom. Imamo sad potpisivan ugovor sa Centrom za odgoj djece i mladeži Brda koji bi njihovi štićenici bili uposleni, znači razdvajanje, znači po bojama gdje se vade košljice i onda dolaze do prosa gdje se idu na pranje i šediraju. Znači i od toga proizvodimo, znači mužire, elektromaterijal, posude za zalijevanje cvijeća, nekih 100 artikala. Danas smo došli da bi osvijestili građane, znači šta znači čep, znači čep stavi u džep, ali da je jedan veliki problem veći nego plastična boca, znači i da su tolika brda, znači u zemlji koja praktično nas zagađuju naš okoliš.
Djeca iz dječjih vrtića marljivo su prikupljala čepove različitih boja i na zabavan način prikazala podmorje rijeke. Prije dva dana smo saznali za ovu akciju, pridružili su se svi roditelji, skupili smo u dva dana dosta čepova i evo sad smo došli. I tako da evo, čini mi se da im je zabavno i da se raduju i tako da, mislim da je pun pogodak. Da malo smo porazgovarali prije toga o zaštiti okoliša, o čepovima, da je dobro prikupljati. Sve plastika je ugrožava, naravno plastika ugrožava okoliš i tako, eto, malo smo porazgovarali i to je to. Učenici zdravstvene škole zajedno sa svojim profesorima uključili su se u ovu veliku i vrijednu ekološku akciju. Ovo za njih nije jedina akcija u kojoj su uključeni. Po struci, znači zdravstvena škola, uvijek sudjeluju u razno raznim humanitarnim akcijama. Mi imamo i grupu volontera koji rade u našoj školi, koji volontiraju u ustanovama poput, ne znam, raznih domova, Maestral, Slava Raška. Uvijek imamo nekakve, znači, humanitarne akcije u školi. Nastavnica nas je pitala jel bi željeli volontirati u Slava Raškaj. Mi smo rekli da bi htjeli i u Juraj Bonać, ali Slava Raškaj je prvi bio otvoren i sad će nam doći u srijedu Slava Raškaj održati svoju predstavu i onda ćemo mi s njima volontirati. Mi smo tek počeli prikupljati, ali evo već smo postavili kutiju i svakodnevno nakon što na primjer popijemo neko piće, odložimo čepove da bi prikupili nešto i da pomognemo djeci i pokažemo potporu. Cilj akcije je na zabavan način osvijestiti djecu i mlade o važnosti smanjenja korištenja plastike, ali i pravilnog i odgovornog odvajanja te zbrinjavanja otpada. U Omišu je održana 17. sjednica gradskog vijeća, raspravljalo se o 12 točaka dnevnog reda, od kojih je najvažnija bila usvajanje zaključka o sklapanju ugovora o komunalnom prijevozu putnika u javnom linijskom cestovnom prometu na području grada. U Omišu je održana 17. sjednica gradskog vijeća, raspravljalo se o 12 točaka dnevnog reda. Predstavnici javnog prijevoznika Promet su odgovarali na pitanja omiškim gradskim vijećnicima na posljednoj održanoj sjednici. Nakon rasprave se produljio ugovor s ovim splitskim prijevoznikom koji će nastaviti prometovati na cijelom području grada. Znamo da Promet otprilike ima šest linija koje idu od Miša prema Splitu, šta ova priobalna linija, linija 60 i tako ove linije koje su u Omiškom zaleđu. I evo, dakle, danas smo dobili odobrenje od vijeća da ja kao gradonačelnik mogu potpisati ugovor i kažem, ta usluga će se morati u buduće plaćati, znači za one nerentabilne linije, odnosno vršit će se obračun svako 3 mjeseca pa će se vidjeti koliki su prihodi, a koliki su rashodi, sukladno tome će se plaćati prometu ona razlika koja nije profitabilna, odnosno koja nije komercijalna. Potpisivanje ovog ugovora od iznimne važnosti za sve građane koji svakodnevno koriste javni gradski prijevoz, a sami Promet će od listopada imati obnovljeni vozni park. Ja nisam dobio odobrenje za potpis ovog ugovora, Promet bi onda mogao i otkazati uslugu gradu Omišu i ti autobusi koji su nabavljeni, koji će biti nabavljeni iz sredstava EU, oni će prometovati na područjima onih jedinica lokalne samouprave koje su potpisali ugovor s Prometom. Dakle, siguran sam da će usluga našim građanima u bližoj budućnosti kad ti autobusi budu isporučeni Prometu biti bolja i udobnija, ugodnija i kažem da će biti svi zadovoljni na tu temu. Od vijećničkih upita možemo izdvojiti i ono o poskupljenju cijena odvoza smeća. Imamo zaista dosta primjedbi od strane građana na novi cjenik za odvoz smeća, ali evo, jedna od tema na sljedećoj sjednici vijeća će biti upravo novi cjenik i pozvat ćemo direktora komunalnog poduzeća koji će doći i objasniti na koji način, kako sukladno novom zakonu o gospodarenju otpadom, zašto je došlo do povećanja i zašto je mora doći do toga. Razgovaralo se i o monografiji Omiške bojne, odnosno njene važnosti kako bi se sve generacije upoznale sa povješću Omiške postrojbe. Bilo je već prije govora, bio je osnovan jedan odbor koji je to trebao odraditi, međutim to se do sad još nije odradilo. Svakako smo se svi tu složili da se napravi ta monografija Omiškoj bojnoj koja je itekako doprinijela slobodi naše domovine i da ostane zapisano da naše djeca i unuci znaju što je sve Omiška bojna radila i složili smo se svi da će grad sigurno financirati izradu te monografije. Naravno, ljudi koji su bili u Omiškoj bojni moraju osnovati nekakav organizacijski odbor koji će to pokrenuti i odraditi, a grad će sigurno pomoći financijski.
Jedna od tema na dnevnom redu je bilo i izvješće o radu Festivala dalmatinskih klapa, festivala koji je sinonim za očuvanje klapske pjesme. Festival je prošlu godinu financijski zaokružio pozitivno. Festival dalmatinskih klapa je nakon dugo godina završio godinu u plusu, dakle bilo je dosta naslijeđenih dugovanja iz prethodnih godina, iz prethodnih mandata i evo uspjeli smo, odnosno ravnatelj i festivalsko vijeće uspjeli se završiti u plusu u prethodnu godinu, ali evo što se tiče samog programa, htio bih samo spomenuti da će ove godine festival biti otvoren autorskoj večeri posvećenom pokojnom Jakši Flamengu zajedno sa Krešimirom Magdićem. Tako da će sigurno biti lijepa večer. Najavio je gradonačelnik i da kreće borba sa ilegalnim deponima otpada. Locirali su ta područja i najavili strože kontrole. Dužnost je komunalnog redarstva da prati ta ilegalna divlja odlagališta i sigurno će biti oni koji to rade bit će sankcionirani, jer kažem, reda mora biti i ljudi se moraju naučiti da ne mogu odlagati u prirodu i na lokacije kojima njima padne na pamet, ne znam, šut i ostali građanski, bilo koji otpad će zato sigurno biti sankcionirani ukoliko se ne budu pridržavali uputa komunalnog redarstva. Ovom prigodom je usvojeno izvješće o radu gradonačelnika za drugu polovicu protekle godine. Danas je, kao što smo već najavili, Svjetski dan voda koji se obilježava već 26. godinu zaredom. Kako je i naša uloga da usmjerimo globalnu pozornost na značaj i važnost vode te promičemo održivo korištenje postojećih vodnih resursa, naša ekipa posjetila lokalitet posebnog ornitološko-ihtiološkog rezervata i Mlinica Pantan. Svake godine Svjetski dan voda naglašava po jedan specifični aspekt vode, pa se ovogodišnji obilježava pod motom Voda za sve. Te se i ove godine obilježava putem različitih aktivnosti diljem svijeta. Oni koji su u svom poslovnom, osobnom ili volonterskom radu pomogli očuvanju krajobrazne bioraznolikosti jedinstvene sinergije hrvatske povijesti i prirode Blata, Pantane kod Trogira, okupili su se na ovaj dan na tom posebnom ornitološko-ihtiološkom rezervatu i Mlinicama kako bi svojom nazočnošću uveličali Svjetski dan voda. Mi se nalazimo na posebnom ornitološko-ihtiološkom rezervatu prirode koji je negdje oko 50 hektara, smješten između predivnog Trogira i Splita, između dva UNESCO-va grada na granici sa našim predivnim Kaštelima. I ovo je područje sa negdje oko 186 vrsta ptica, 48 raznih vrsta biljaka, najviše je to tršćaka. I srce samog rezervata čine ove renesansne mlinice koje smo uspjeli obnoviti, a izvor daje negdje između 3 do 15 kubičnih metara vode u sekundi u ovisnosti o sezoni. Voda je stalno tu prisutna, ona je malo bočata. Ovim zaštićenim područjem upravlja javna ustanova More i krš Splitsko-dalmatinske županije. Dobro, Pantan je jedno malo priobalno bočato močvarno područje, možemo reći na tipična sredozemna bočata močvara, koja je nastala naravno od ovog izvora slatke vode koje imamo, ali tu su se u formiranju močvare bile su značajne i neke ljudske intervencije i to značajne u pozitivnom smislu. Imamo sprud koji štiti lagunu bočatu, što je bitno za bioraznolikost cijelog rezervata, bitno povećava bioraznolikost. To je nastalo od nekadašnjeg ribnjaka, odnosno zida ribnjaka koji je odvaja ribnjak od mora. Taj se zid kroz, možemo reći, čak i stoljeća zapuštenosti polako urušava, ali od ribnjaka je ostala laguna koja je vrlo važna za bioraznolikost. Nažalost, kad ste već spomenuli i ugroze, i to je jedna ugroza, jer to nije proces koji je stao, to je proces koji trajno ide i valjalo bi ga na određeni način zaustaviti da se laguna ne pretvori u more. Pantan je latinski naziv za blato, a ne radi se tek o prirodnom fenomenu, već o lokalitetu koji je u isto vrijeme historijski interesantan. Ova voda nekoć u srednjem vijeku bile granice između Bizanske Dalmacije i stare Hrvatske. Ovdje je počela Primorska županija Hrvatska. Vode su uvijek bile važne, pogotovo za prvu industriju, a to su mlinovi. Dakle, ovdje su mlinovi od Vajkada, a u blizini su nađene i antičke ruševine. Dakle, mlinovi su bili monopol hrvatskih vladara, pa se spominje ovaj mlin da se nalazi na hrvatskom teritoriju.
Dakle, cijeli srednji vijek se spominju mlin i stupe. A što su stupe? Tu se sukno mora valjati, omekšati. Dakle, neizmjerno važan historijski, u smislu historije, ekonomije i u smislu političke povijesti. Ovdje je sačuvana ova zgrada mlina negdje 16. stoljeća. Prepuno je biljega, grbova, natpisa. Tu je i krilati lav Svetoga Marka, jer to je postaje vlasništvo onda i mletačke države. Upravo ti grbovi, ti natpisi pokazuju o vrijednosti ovog područja. Međutim, on je važan i ekološki. Močvar je uvijek izvor života. Valjda živo se prvi put zamikolio u plićacima, močvarnima. To je ambijent, da možete vidjeti kako su prvi put hodali goli Adam i Eva, valjda su izašli, život je niknuo iz tih močvara. Ovo je jedna od zadnjih mediteranskih močvara, ističe to profesor dr. Babić. Treba ga ne samo pasivno zaštititi, već mu zaista neki novi projekt, možda iz europskih fondova, da se zaštiti i kao kulturni, a još važniji kao prirodni fenomen. Ovdje danas slavimo vodu, taj dragocijeni element. Prema Grcima to je bilo jedno od počela života. A grčki pjesnik Pindar kaže da je vrijedno zlato, ali da je voda vrijednija od zlata. I tako sad to postaje zaista važno kad je voda sve više zagađena, ne samo ova slatka, nego i oceani su prepuni plastike. Dakle, čuvati vodu znači čuvati život, život je izašao iz vode, to je biti ili ne biti. Voda ima svoju ekonomsku cijenu, pa već vam je skuplja ova navodno čista voda izvorska nego li mlijeko. Dakle, voda je nešto za svih nas biti ili ne biti. Uostalom, voda čini i većinu ljudskog tijela, a meduze se, na primjer, sastoje od 99% tekućine. Dakle, ako želimo sačuvati same sebe, trebamo sačuvati vodu. Preko milijardu ljudi nema pristup pitkoj vodi itd. Eto, ja bih, ovdje su ljudi koji će reći važnije stvari o ovom objektu, a ja bi, budući dolazim iz prostora Kaštela, htjela naglasiti bogatstvo Kaštela u podzemnim vodama i brojnim potocima. Od Sučurca do Trogira, negdje oko 40 potoka, naravno nisu svi cjelogodišnji, ali to je jedno bogatstvo. Međutim, današnji odnos prema toj vodi koja teče po površini zemlje, kao i onoj koja ide ispod zemlje i koja hrani bogatu vegetaciju Kaštela, je stvarno, ne možemo se pohvaliti. Tako da mnogi potoci danas služe ljudima kao za izlijev njihovih septičkih jama. A ja osobno mislim, i mislim da i svi mi drugi, da je svaki dan dan voda. Da moramo o vodi briniti 365 dana u godini i bez vode, da ne ponavljam neke sad velike izreke koje su već rečene, ali uistinu nema života. Vodu trebamo čuvati, voda nije neograničena, voda nije nepokvarljiva i često smo svjedoci da svojom ljudskom djelatnošću kvarimo kvalitetu vode. Ovaj lokalitet značajan za ptice vodarice, kojih je ovdje zabilježeno 70 vrsta, i to uglavnom za fazu selidbe, uglavnom jesenje i proljetne. Što se tiče ihtiofaune, rezervat je značajan za 2-3 specifične vrste riba koje žive u područjima gdje se miješaju slana i slatka voda i kao hranilište cijelog niza mlađi uobičajenih morskih vrsta koje se tu prikupljaju, rastu u određenim fazama razvoja odakle se dalje šire more. Ihtiofauna u moru bez ovakvih mjesta bila bi daleko siromašnija. Heroj u ratu, hrvatski ponos u miru, naziv je izložbe koja je sinoć otvorena u Sveučilišnoj galeriji Vasko Lipovac. Riječ je o izložbi koja prati put heroja Domovinskog rata Gorana Kliškića i diverzantskog voda 4. gardijske brigade koje je Kliškić bio prvi zapovjednik. Izložbu Heroj u ratu, hrvatski ponos u miru otvorio je Goranov otac Ratomir Kliškić, koji je još 2015. godine odlučio predati ratni fundus svog pokojnog sina Muzeju Domovinskog rata. Mi smo ove godine odlučili predstaviti javnosti jedan dio muzejskog fundusa, a pošto je to bila prva donacija Muzeju Domovinskog rata u Splitu, tako smo predstavili predmete Gorana Kliškića, a kroz predmete toga heroja Domovinskog rata predstavili smo i ratni put diverzantskog voda 4. gardijske brigade od njegovog osnutka pa do tragične pogibije Ivice Vuce i Gorana Kliškića kraj mosta na Bistri. Izložba je podijeljena na tri dijela. U
jedan dio je uvod, to je osamostaljenje Republike Hrvatske, druga cjelina je posvećena osnivanju hrvatskih snaga, osnutku 4. gardijske brigade, a nakon toga imamo zadnju, treću cjelinu, koja u biti prati ratni put Vezanskog voda u borbama za Kruševo, u borbama za Zadar i na južnom bojištu. Goran Kliškić poginuo je 24. ožujka 1992. godine, spašavajući teško ranjenog suborca na mostu Bistrina kod Stona. Nesebično se davao i živio za Hrvatsku, kaže njegov suborac Čiro Ugrin. Bio je vrhunski borac, vrhunski zapovjednik, prenosio je svoje znanje i energiju na sve nas. Junaci Domovinskog rata hrana su svakom modernom i demokratskom društvu, istaknuo je Ugrin. Društvo koje nema heroje, nema ideala, nema temelja na kojima gradi budućnost. Stoga Goran Kliškić je temelj i ljudi koji kao Goran Kliškić su temelj hrvatske opstojnosti, hrvatskog naroda i želje hrvatskog naroda za samostalnost. Na izložbi su predstavljena 63 ratna predmeta pokojnog Kliškića, kao i 25 fotografija koje su muzeju ustupili njegovi suborci. Mogu se vidjeti vojne uniforme, odlikovanja, oružje, osobni predmeti, fotografije i novinski članci. Ovo je izuzetna važnost, zato hvala Ratomiru što na neki način on inicijator svega ovoga za svog heroja, za našeg heroja. Ovo je ispravan put kako mlađim generacijama pokazivati smjer s kojim krenuti valoriziranjem i vrijednošću Domovinskog rata. Na ovaj način bi trebalo svih 15.830 ljudi poginulih u Domovinskom ratu na neki način valorizirati. Možda skupno, možda i pojedinačno, ali mlađe generacije moraju znati što je bilo i kako je bilo 90. godina na ovim prostorima i znojem i krvlju naplaćene domovine. Izložba se može razgledati do 1. travnja. Radovi na mrtvačnici u Klisu privode se kraju prema riječima načelnika općine Jakova Vetme. Svečano bi se trebalo otvoriti za uskršnji ponedjeljak. Dugo su Klišani čekali svoju mrtvačnicu. Na njihovo zadovoljstvo radovi na objektu vrijednom 3,5 milijuna kuna ovih se dana privode kraju. Bilo je tu mnogi zavrzlama od imovinsko-pravnih odnosa do ishodovanja dozvola, međutim evo sad je to pri kraju, još se uređuje ovaj parking i unutra se stavljaju pločice i mislim da ćemo do uskrsnog ponedjeljka imati to i ostaviti budućim generacijama novo groblje i ovu mrtvačnicu. Općina na području cijele Zagore želi osigurati bolje uvjete za ispraćaj dragih pokojnika, a s obzirom da na području Zagore za sada ne postoji ni jedna mrtvačnica, ovu vijest mještani su dočekali s oduševljenjem. Ovo nije jedina mrtvačnica, dakle mi u ovoj godini pokrećemo postupak otkupa zemljišta na području naše Zagore, gdje ćemo otkupiti za 8 naselja za izgradnju ispraćajnih mjesta na svakom groblju. Klis kao najveće općinsko naselje sa najvećim grobljem dobilo je pravo prvenstva u odnosu na groblja u drugim naseljima, pa je tako nedavno izgrađeno 100 novih grobnica. To smo proširenje napravili u prošlom mandatu. Tu je bilo još investicija vezano za ograde, hortikulturu, uređenje ovog starog dijela groblja, tako da evo, pokušali smo napraviti ono sukladno svojim financijskim mogućnostima. Naravno da ne možemo sve. Radovi na mrtvačnici su iz još jednog razloga malo duže trajali, jer ja nisam želio da se samo radi ovo na području Klisa, već i druge stvari, ne može život stati zato što se treba napraviti mrtvačnica, a mi sa svojim izvornim proračunom nismo mogli baš to sve obuhvatiti, onda smo to radili malo duže, ali evo sad je napokon gotovo. Kliso sluškuje potrebe svojih mještana, s obzirom na preopterećenost groblja, načelnik će u suradnji s mjesnim odborima definirati lokacije na kojima će se graditi mjesta za ispraćaj pokojnika, nakon čega će uslijediti otkup zemljišta, izrada projektne dokumentacije i potom izgradnja. Ovaj tjedan uz A reprezentaciju Hrvatske okupile su se i mlade selekcije. U 19 reprezentacija Hrvatske igra svoje kvalifikacije za Europsko prvenstvo u Armeniji. Momci su ih već otvorili utakmicom protiv Njemačke u Sinju. Slijedi sutrašnji okršaj s Mađarskom u Dugopolju, a uoči te utakmice s izbornikom Ivanom Gudeljom popričala je naša Valentina Miletić. Izbornice, dobar dan vam želim. Evo, nažalost, startali ste porazom protiv Njemačke. Nesretni gol u posljednjoj minuti. Kako ste vi, a onda i ekipa to primili? Pa jest, evo, poslije prespavane noći koje je bilo jako teško, na jednoj takvoj utakmici turnirskog načina igranja elitnog kruga protiv jedne vrlo jake reprezentacije u 19 Njemačke,
praktički njemačka reprezentacija po koeficijentu je oslobođena prvog kruga natjecanja i oni su praktički po koeficijentu prva, druga reprezentacija Europe. Ali sama utakmica bila je, onako možemo reći, podijeljena u dva poluvremena zbog same situacije kad je pitanje u vrijeme. Bio je jaki vjetar poluvrijeme koje je bio na ruku njemačkoj reprezentaciji, a drugo vrijeme nama. Igrali smo pressing, mislim da su to dečko odradili jako dobro, vrlo dobro. Bili su 200% unutra i nažalost eto iz zadnjoj minuti, ali to je tako. I ne samo jedna greška, to nije iz grešaka koje su došle do, eto, nažalost, primljenog drugog gola i mora reći jednog stvarno nesretnog poraza. Slijedi ogled s Mađarskom, dalje prolazi samo jedna reprezentacija, nemate prava više na kiks. Kolike su vam sad uopće šanse? Treba biti realan. Iz iskustva, pogotovo jedna reprezentacija kao što je Njemačka, bez obzira i na Norvešku i na Mađarsku, koje je naravno nogometu sve moguće, Njemci imaju sve u svojim rukama, oni su, možemo reći, pa u jednoj velikoj, velikoj prednosti. Ono što ostaje nama, bez obzira što se dogodi, nogomet je nepredvidiv po pitanju i rezultata i svega onog što se događa na terenu. I mi se moramo pripremiti za utakmicu s Mađarskom da odigramo što bolje i probamo pobijediti. S tim da bi se evo zahvalio jučer publici u Sinju, bilo ih je preko 2000, stvarno su nas bodrili, navijali na ove naše mladiće, navijali za hrvatsku reprezentaciju, eto zahvaljujem i domaćinka Junak i naravno svim onim navijačima koji su došli podržave naše mladiće. U subotu će se igrati u Dugopolju, kad ste se već osvrnuli na publiku, koliko vam to znači i koliki vam je to vjetar u leđa i vama i momcima? Pa znali smo da ovdje nije prvi put da igramo u Splitsko-dalmatinskoj županiji i u Sinju i Dugopolju. Igrali smo u više navrata, tako da mislim da će isto tako biti dobra posvećenost. Očekujem bar to i to je nama velika potpora kad ovi dečki vide koliko ljudi ipak vole Hrvatsku zapravo i zapravo perspektivu njih kao mladiće koji kucaju na vrata prve momčadi. Ljude ovdje veseli i što je 6 Hajdukovaca čak u redovima reprezentacije, između njih tu su i većina ostalih momaka isto tako iz hrvatskih klubova. Znači li to da su naše nogometne škole ipak dobre? Naše nogometne škole su sjajne. Mislim da oni proizvode odlične, nadarene, talentirane igrače. Ja zovem trenere klubovima apostole. Instruktori, odnosno izbornici, biraju najnadarenije igrače, a treneri u klubovima, njima treba skinuti kapu, oni su u kontinuitetu sa tim dečkima. Rekli ste da vam je cilj plasirati 2 do 3 igrača u A selekciju. Vidite li sad među ovim svojim momcima možda neke potencijalne koje bi se mogli jednog dana tu naći? Pa sigurno, evo, mi imamo stvarno dobre, talentirane, nadarene igrače. Uglavnom, ja sam rekao i prije ovog turnira kad sam pozivao 20 igrača, prvi je popis, rekao sam da mi je žao što ne mogu pozvati 30 igrača i da nema što više utakmica, jer za Hrvatsku je posebno čast i ponos igrati. Nažalost, nema puno utakmica ni kroz samu godinu kao pitanje U19 reprezentacija, osim kvalifikacijskih ciklusa jesenskog i proljetnog dijela prvog kruga, elitnog kruga. U međuvremenu i među prostoru je problem kad se napravi kalendar kako te igrače dobiti, jer oni svi participiraju u seniorskim klubovima, nema puno okupljanja, nema puno priprema, tako da evo, mi jednostavno moramo i kao izbornici u kratkom razdoblju i pozvane igrače usmjeriti i više razgovorom i usmjeravanje na ono što želimo i na način na koji način ih i pripremamo, naravno da ponosno nose taj dres hrvatske reprezentacije. Na kraju vijesti podsjetimo se još jedanput na rep izjavu tjedna. Možda netko je sabotira i protiv nje lobira, možda je vlada, možda su Srbi, možda masoni. Uz ovaj veseli rep ritam završavamo ovo tjedno izdanje vijesti. Gledajte nas idućeg tjedna od ponedjeljka do tada. Lijep pozdrav, do gledanja i odmorite se ovaj vikend uz program Televizije Jadran.